Svima u ovoj državi je jasno da dok je ove Vlade, Hrvatskoj pomaka nema. Ova Vlada je pokazala da nema niti jednog značajnog pomaka u zdravstvu, niti jednog značajnog pomaka u obrazovanju. Bez pomaka je i reforma regionalne lokalne uprave. Bez pomaka je i obnova. Jedino gdje ova Vlada i HDZ bilježi pomake je su razmjeri korupcije u Hrvatskoj. Više nisu dovoljni milijuni, deseci milijuna, stotine milijuna. Lakomost je dovela do toga da sada afere iznose milijarde. Milijardu kuna. Milijardu kuna je 200 izgrađenih vrtića ili 20 škola. Ali vama se graditi ne da. Izgraditi samo 6 kuća u 2 godine za ljude koji su u sekundi na Baniji ostali bez svega i koji će treću zimu dočekati u hladnim kontejnerima, znači smijati im se u lice. Iskoristiti samo 20% od 7 milijardi koje nam je Europska unija poklonila za pomoć Hrvatskoj, ravno je izdaj interesa hrvatskih građana. Ali izdaja vama nije strani pojam, pa čak ni izdaja nacionalnih interesa. Jer kako drugačije nazvati činjenicu da je premijer Vlade Republike Hrvatske naredio potpisivanje memoranduma kojim se hrvatska nafta izvozi u Mađarsku, gasi se sisačka rafinerija i šalju se radnici te rafinerije na ulici. Jedino u čemu je ova vlada uspješna je organizacija korupcije i kriminala. Hvala vam. Sve drugo u ovoj državi neorganizirano.